Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Osvrt. Danas je naša gošća u emisiji Osvrt Grozdana Rebičić, ravnateljica gradske knjižnice Marka Marulića ovdje u Splitu. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli, Grozdana. Hvala lijepo, pozdrav svima. Proćemo nekoliko pitanja da vidimo kako i na koji način i koja su događanja vezana uz instituciju na čijem ste vi čelu. Pa evo, možemo krenuti od onog, ajmo reći, prvoga. Što se trenutno zbiva kod vas u knjižnici, ide li sve po planu? Je li se promet kroz knjižnicu promijenio u posljednje dvije godine, znam da govorimo o koroni, kroz središnju knjižnicu i podružnice godišnje bi prolazilo oko, zamislite, poštovani gledatelji, 450.000 ljudi. Ljudi, tako. Pa, možemo početi evo od ovog tjedna. Šta se dogodilo? Prvo, predivna vijest, to je da je od jučer su ukinute COVID potvrde. To je nama knjižnicama bio veliki, veliki teret i omča oko vrata i tako smo se razveselili. Evo, to je između ostalog vijesti. Veselimo se sad i u petak otvaranju ponuda na evropski natječaj nabavka bibliobusa. Naime, mi smo u godini čitanja 2021. uspješno prijavili evropski projekt za dobre vibre, čitaj libre. Oko 4 milijuna bespovratnih sredstava ćemo dobiti i pokrenuti bibliobusnu službu. Znači, za jednu godinu dana nabavljeni bibliobus sa našim knjižničarima putovat će našom Zagorom. I kao u stara dobra vremena. Kao u dobra stara vremena, ali svugdje u svijetu bibliobusi su in i gdje god i danas dođete u bibliobusu, tako jedno malo mjesto, bibliobus je jako dobro došao. Atrakcija. I atrakcija. I naravno će biti veseo i sa puno drugih aktivnosti, ne samo knjiga, će donosi sa sobom. Super. Kako se zapravo vi nosite sa svim ovim izazovima? Koje ste planove dolaskom na čelo knjižnice morali ostaviti sa strane? Pa, kad sam se ja prijavila za ravnateljicu i 2019. sredinom 2019. došla na mjesto ravnateljice, imala sam točno četverogodišnji plan i sve je to divno. 2019. krenulo i eto, Grozdana. Ajde, što je to bila lipa godina. Ja baš da moram u kriznim godinama učiti se kriznom upravljanju. Znači, 20. i 21. izuzetno izazovna, stresna, dinamična. Međutim, ima ona jedna poslovica, svaka kriza je u biti i prilika i mi jednostavno nismo htjeli dopustiti da nas ta kriza obeshrabi. Mi smo u 2000. godine pokrenili puno dobrih projekata i programa, tako da sam sama sebe začudila i onaj plan i program koji sam ja predvidjela nije bilo, bilo je i više nego što sam planirala u te dvije godine. Naravno, svi ti projekti su na neki način usporeni radi pandemije. Nisu onako kako smo planirali da ćemo ih izvesti do kraja. Oni su iz 2020. prešli u 2021. sad iz 2021. u 2022. Ali imamo dobar trend. Čak imamo i veći broj i korisnika, ali ono što je nama kao knjižničarima i gradskoj knjižnici jako važno, puno manji obrtaj je knjižnog fonda i to je bio samo u biti odraz tih uvjeta u kojima smo mi živjeli. Znači, ljudi su se bojali dolaziti u knjižnicu. Neko vrijeme smo bili skroz i zatvoreni, pa su one stroge epidemiološke mjere i ljudi su se jednostavno bojali dolaziti u knjižnicu. Tako da je puno manje posjeta, ali zato smo imali bogate programe koje smo dosta u virtualnom smislu ovi organizirali, bili prisutni, tako da smo stalno bili na sve moguće načine našim građanima na usluzi, da nas slučajno ne zaborave. I ono što nam je išlo u prilog, to je ta prošla godina čitanja koju je proglasila Vlada Republike Hrvatske, pokrenuti su veliki projekti, taj naš projekt Bibliobus. I ono što je jako bitno, to je znači da smo mi u toj godini uspjeli zadržati te naše korisnike, dobit čak neke nove, zato što smo osigurali besplatan upis za djecu do 8. godine. I ono što je jako važno, to je da je trend pozitivan i da se sad, nakon svega, ja mislim da ćemo krenuti još bolje
i više u ovoj 2022. godini, ako nas nešto drugo, naravno, ne poremeti. Da. Dokazujete da žena može dobro upravljati i snalaziti se u kulturnoj instituciji, odnosno u vašem slučaju na čelu kulturne institucije. Kako ste se odlučili za knjižničarstvo? Ja sam inače učiteljica i kad sam završila fakt za učiteljicu, dobila sam priliku da radim u knjižnici na Šolti. Naravno, morala sam dodatno polagati razliku za ispita za knjižničarstvo. Ja sam to napravila i povezala dvije velike ljubavi. To je knjiga i djeca. I ja sam do ravnateljstva bila non stop u radu na odjelu za djecu i mlade i izuzetno angažirana na velike broj projekata. I ono što je znakovito za rad sa djecom i mladima, a to je da vi ne radite samo sa djecom i mladom, vi radite sa svima onima koji rade sa djecom i mladima, a to su roditelji, to su učitelji, profesori i različite vrste udruga i tako. Tako da je bio jako, jako dinamično i tu sam i kao članica velikog broja stručnih udruga i udruženja i organizacija, stekla sam ono dovoljno znanje i iskustva, eto, i ona na neki način krenula i u ovu avanturu što se zove ravnateljstvo. Da, ovo mi je interesantno kad ste rekli da ste radili s djecom i mladima, možda i evo jedno potpitanje, a to je zapravo interes mladih i djece danas za knjigu. Kako zapravo reagiraju djeca, kako se susreću s knjigom, koliki je interes knjige kod mladih, kako i na koji način mladi danas koji su svi na tabletima, koji su svi na mobitelima, smartfonima i tako dalje, prepoznaju knjigu kao nešto što je lijepo, što je dobro, što ti čini dobro. Da. I čitanje, uopće vještina čitanja je na neki način temeljna vještina za sve ostale vještine. Vi da bi riješili matematički zadatak, morate pročitati taj matematički zadatak, razumjeti šta matematički zadatak traži, tako da je osnova svega i u biti čitanje, a vještina čitanja se usvaja, najbolje se usvaja i s razumijevanjem što više čitate knjige. Tako da ja mislim da je odgovornost cijelog društva, ne samo nas knjižničara, ne samo učitelja, nego apsolutno cijelog društva, da u ovim teškim vremenima, stvarno teškim vremenima, uzmimo i malo, ako sami sa sobom porazgovaramo, koliko vas to vrijeme, stalno govorite kako nemate vremena, stalno radimo te ovo, te ono, malo nam je u tijeku dana, ti 24 sata, sve staviti ono što bismo mi htjeli i naravno izbacujemo sve ono što mislimo da je nebitno. Između ostalog, to je i ta čitanje knjiga. Kako roditelji, tako i djeca. A u biti treba se ta paradigma promijeniti. Znači, ako roditelji pronađu malo vremena i odrasli za knjige, apsolutno svojim primjerom pokazuju i djeci i mladima da je to vrijedno. Ako društvo daje do znanja da je vrijedno... Da, to sam htio pitati. Koliko zapravo društvo može pridonijeti? Mi svi... Svi. Ja mislim, ali svaki kotačić u društvu može. Znači, od roditelja koji čita, pa dijete zna da on čita. Od svih na vlasti, na lokalnoj, županijskoj i državnoj vlasti, da osvijesti koliko je važno poticati čitanje. Tako da, evo, vrijedi uopće ta spomen da je prošle godine 2021. proglašena godinom čitanja i godinom Marka Marulića i godinom koja je u sklopu nacionalne kampanje poticanja čitanja i mi vjerujemo da je ovo biti podsjetnik, ali da nama svaka godina mora biti godina čitanja, jer je izuzetno važno, niko od nas više gubimo tu koncentraciju, tu moć rasuđivanja, koncentriranja, a knjige su upravo to koje omogućuju da razvijate tu pažnju, koncentraciju i moć rasuđivanja, što je i u ovom današnjem vremenu, vi morate između dvije informacije shvatiti koja je prava informacija, a to možete samo ako čitate dobro i sa razumijevanjem. Knjižnica je u centru grada i ona služi i kao prostor za različite izložbe. Kakva je posjećenost, jeste li zapravo građanima, što se kaže, pri ruci? Apsolutno, mi smo
tip narodne knjižnice, sam taj naziv Narodna knjižnica, mi smo otvoreni za sve građane i to je neki naš bonus. Od beba, tek rođeni beba imaju besplatan upis, pa sve do umirovljenika koji ono s guštom, rado i u ovim teškim vremenima dolaze po knjigu, mole za knjigu i tako, jer sva ta znanstvena istraživanja pokazuju da je jedan od najboljih načina smanjivanja stresa je upravo čitanje. Ako čitate jednu knjigu koja vas uvuče, to je visoka razina svijesti i vi se apsolutno udubite i čak ta istraživanja kažu, ma čak bolje od čitanja, od slušanja glazbe ili šetnje. Tako da, a kroz sve različite aktivnosti, mi na neki način smo otvoreni za sve naše građane jer služimo i kao na neki način mogućnost za njihovo cjeloživotno obrazovanje, ali na način da prezentiramo sve ono što oni imaju prezentirati svojim građanima kao nekakav benefit, nešto dobro, pa je tako i kroz te izložbe. Različiti su tipovi izložbi. Koje onako najviše privuku pozornosti građana, posjetitelja? Pa čim je neki građanin poznati, apsolutno je i njegova izložba poznatija. Mi smo imali, bez obzira na to, na primjer, nama, ja, kao knjižničarima, jako dragu izložbu prošle godine, a to je izložba i Judite, izložba i Marko Marović, europski humanist, koju smo napravili u suradnji sa Nacionalnom sveučilišnom knjižnicom, jer je naša, naravno, dužnost da i obrazujemo, ali naravno i da relaksiramo, tako da svi oni koji dođu, oni mogu vidjeti i ovi. I mi nismo knjižnica galerijskog tipa, nemamo izložbu prostor galerijskog tipa, tako da smo otvoreni na neki način za sve, ako mi procijenimo da su interesantne to da naši ovi korisnici vide. I stvarno korisnici benefit naše knjižnice što kroz tu našu knjižnicu u dobrim vremenima 450 tisuća ljudi, sad je to nešto manje, mislim oko 100 tisuća manje radi ove pandemije, ali se nadamo da ćemo se vratiti ponovo. Ja kažem da smo jači od Hajduka. Dobro, to je sad teško procijeniti, ali tu negdje razina je. Je, mislim, građani moraju i naše ovi gradsko vodstvo moraju znati koliko građana u biti koristi našu knjižnicu, koja je to ogromna u biti snaga i potencijal knjižnice kroz koju prođe toliko građana, bilo u potrazi za knjigom, bilo da vidi nekakvu izložbu, bilo da sudjeluje na nekakvoj tribini. Tako da ja mislim da je treba sve ono što mi tražimo od njih, trebaju nam i dati. Dobro, lijepo rečeno. Lijepo rečeno, pa mislim da je to i u redu. Mislim da pogotovo, evo, rekli ste jednu stvar koja je meni stvarno, evo, nekako od svega odskočila, a to je da naš penšionat, stariji ljudi dođu i traže, mole za knjigu. Je. Pa zar to nije nešto predivno? Pa kako, ko ne bi izašao u susret? Ko ne bi izašao tako? Dakle, to je stvarno, upisujete male bebe, pa to je nevjerojatno koliki je potencijal zapravo dobra i onoga lijepoga koje vi pružate i koje možete pružiti. Ali ovo mi je stvarno za ove starije koji inzistiraju, traže neku knjigu, to mi je stvarno apsolutno drago. Apsolutno, nima, znate li, neki su sad nisu imali COVID potvrda, ali ono, zamole, mi na vratima smo dočekali, dali smo im i tako nešto, tako da nikoga stvarno... Zamislite, koliko tom čovjeku znači knjiga. To njega zna, koliko mu to znači, tako da... I puno je građana kojima knjiga znači, tako da je to sreća da smo mi tu. A evo samo jedan moje malo iskustvo od rada na odjelu za djecu i mlade, kako smo imali bogat program svega i svačega na odjelu. Znači imali smo malu tu igroteku, znači mama ili tata ili baba ili dida dođu sa svojom malom bebom, ono do 3 godine, oni tu ovi pužu po onim našim, kako se zove, poligonima i naravno dopužu do prve slikovnice, mama ili baka uzme pa čita tu slikovnicu. Preko puta je literatura za roditelje, dok tamo dijete igre, ovi roditelj čita tu literaturu za roditelje, uzme tu literaturu ili dovede drugo dijete koje je na radionici male škole engleskog. Tako da je to cijela lepeza ovi
jakog potencijala u toj gradskoj knjižnici. Ja uvijek govorim, bez obzira što sam ravnateljica knjižnice, mi smo u gradu Splitu od kulturnih ustanova najdemokratskija ustanova. Upravo zato što smo otvoreni za svih od 0 do 99 i toliki broj ljudi prođe kroz nas, našu knjižnicu. Uopće ne govorim ko je važniji, nego smo najdemokratskija ustanova, svi smo važni, hvala Bogu. S kojim se nedostacima knjižnica eventualno bori? Postoji li dovoljan broj primjeraka građe u mreži, dovoljno je knjiga? Je li još uvijek popularno imati knjigu u ruci ili su prednosti online oblici? Pa što se tiče gradske knjižnice, moram inače, ne samo iskustva naše knjižnice, nego iskustva i ostalih knjižnica i ova istraživanja koje vode godinama već naklada za... grupa nakladnika, pokazuje se da bez obzira što živimo u digitalno doba, ta e-knjiga još uvijek se malo čita naspram tiskane knjige. 2020, a mi smo baš u 2020. pokrenuli tu novu uslugu knjižničnu, to je posudba e-knjige. I tada je stvarno bio velik broj ljudi koji je čitao tu e-knjigu. Čim su te mjere pale, malo bile lakše, opet je smanjio se broj čitanja e-knjige i vratilo se na tiskanu knjigu. Ali tu vam je, to nije jednoznačni problem, problem vam je što nema dovoljno nakladnika koji vide interes u toj e-knjizi i tako, tako da je to u biti malo složenije, ali i na globalnoj razini ne osjeća se toliki bum ili da će ta e-knjiga potisnuti tu tiskanu knjigu, barem ne za sad. Što se tiče broja primjeraka, nemamo dovoljno. Ono što sam rekla da smo zadnje dvije godine imamo pozitivan trend, to znači da je grad Split nakon dugo godina prvi put osigurao jednako sredstva za nabavku knjižnične građe kao i Ministarstvo kulture, a što im je obaveza. Znate, tako da je, mi smo na neki način uspjeli prebroditi krizu tih pandemijskih godina u knjižnici i naručiti isti broj knjiga koliko smo i do sad, ali on nije dovoljan jer vi imate bestseller koji u jednoj knjižnici, podružnici tipa Ravne njive ili samo jedan primjerak, to nije dovoljno. Tako da u biti potreba za većim brojem primjeraka je konstantna i naravno toliko je velika je produkcija knjiga, mi ne možemo to sve pratiti. Da bi to mogli pratiti, moramo imati više sredstava za nabavu knjižnične građe. Što je s novim odjelom za djecu i mlade na Mejaševa? E, tu vam je, ono što sam rekla, malo vam krene, malo stane. Odjel na Mejašima je predivno započeo 2020. Međutim, to je objekt novi. Tri su subjekte u tom objektu. Jedan od njih je Kotar i Kotar je odlučio taj prostor ustupiti odjelu za djecu i mlade. Međutim, vlasnički, uporabna, sve je to zastalo radi pandemije i tek smo prošle godine dobili u biti uporabnu dozvolu i tek bi ove godine trebali krenuti u realizaciju. Naravno, treba nam tu lijepi dogovor sa našim mjerodavnim službama u gradu Splitu da to što prije krenemo. Da, i da se zapravo opremi prostor, da mladi što mogu prije... I to me to toliko veseli, to ustrajem u tome, jer to će biti prvi kulturni sadržaj u takvo jednom propulzivnom Kotaru, kao što je Mejaši, sa toliko broja mladih obitelji, jedini kulturni prvi sadržaj. Da. Tako da, evo, ne damo se, ustrajemo na tome. Da, to je zaista velika potreba i za mlade. Koliko ste se posvetili obilježavanju 500. obljetnice prvotiska Marulićeve Judite? Pa puno toga je baš gradonačelnik u prošlom mandatu Opara pokrenuo cijelu tu priču obilježavanja Judite, a mi sretni što smo nositelji upravo imena našeg velikana Marka Marulića od 93. godine. Ne, drugačije ne bi valjalo. Ne bi valjalo. Tako da s ponosom, ali teretom nosimo sve to skupa i puno smo toga naprijed sudjelili u tom zajedničkom koji je grad Split pokrenuo velikom i značajnom izložbi Judita u novom prostoru
vijećnice. Potom je bila izložba o Marku Marulića sa Nacionalnom sveučilišnom knjižnicom, pa smo dvije slikovnice tiskali prvi put da je se neko okušao za djecu i mlade napraviti priču o Maruli i Juditi. To su napravili odlični naši Andrijana Grgičević i Marin Baučić. I čak je ta knjiga otkupljena od Ministarstva kulture i podijeljena sada svim knjižnicama u Hrvatskoj. Potom smo jedan digitalni projekt Maruljovim stopama, svak bilo gdje, ne samo u Hrvatskoj nego u svijetu, može kliknuti i pronaći će sve bitne točke gdje je Marulić živio, radio, djelovao sa ono kratkim objašnjenjima i tako. Tako da je bilo puno tih, prekrasan film Judita koji su napravili naši mladi djelatnici, koji isto tako bio odlično prihvaćen na razini cijele Hrvatske i mnogi su ga koristili. Tako da puno toga smo baš napravili i zadovoljni smo. Nije to bilo samo ono bilo, nego je ostavilo traga i u tom nekom pisanom i digitalnom smislu, tako da smo baš zadovoljni. Evo se sami kraj, ali vrlo kratko, što Splićane najviše voli čitati u ovom trenutku, dobne skupine, spolne? Teško pitanje, ali idem u kratko minuta. U svakom slučaju mi pripadamo nekako prosjeku. To znači da više 60%, 66% čitaju žene nego muškarci. Da su to obično više čitaju visoko obrazovani. Do 24 godine, do sad su najčitanije ipak za sad lektire. Ali klasika, svi ti bestselleri tipa Elene Ferrante. Naša evo sad, naprimjer, od Jurice Pavičića trenutno je najčitanija Crvena voda i tako. Djeca vole ono knjige bez puno teksta, sa puno humora i sa dosta ilustracija. Bogata je produkcija slikovnica, djeca iščitavaju sa roditeljima te slikovnice, tako da stvarno ima puno toga i za svakoga ponešta. Neka. Hvala vam lijepo. Evo, ja bih samo za kraj preporučio uvijek i mladima, a i starijima da se posjetile, mladima pogotovo. Ako želite stvarno u životu izgraditi dobre stavove i dobre poglede na svijet, hrvatski klasici od Krleže do Marinkovića su najbolji izbor. Vjerujte mi, nećete poželi što ste ih u srednjoj školi čitali kao što smo ih mi čitali u našoj. Danas nam to puno pomaže da bi konkretno razumjeli sve društvene procese. Bezvremeni su. Hvala vam lijepo još jedan put. Hvala vam. Ključ ekspert. Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. We'll be right back.
Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje emisiju s našim rubrikama. Sjedi rubrika In Medias Res. Slijedi rubrika In Medias Res, s nama je kolega Hrvoje Šibenik. Gospodine Šibenik, lijep pozdrav. Lijep pozdrav, dragi Roberte. U izvještavanju medija traži se etička razboritost. Čemu treba težiti novinarska etika? Novinarska etika prije svega trebala bi težiti jednom, onako ajmo tako reći, objektivnom izvještavanju, to je možda najrealnije, to se traži, toga sve više manjka, jer jednostavno mediji su kao i sve u ovoj državi, u zemlji, u svijetu, pod utjecajem toga da ih neko financira i sami time gubiš već tu neku objektivnost, trebalo bi na tom ostati, trebala bi svakako tome težiti to neko medijsko izvještavanje, znači što objektivnije u svim tim nekim granicama koje su dopuštene na ovom našem medijskom tržištu. Jedna je od odrednica novinarske etike su istinitost i točnost, nepristranost i moral. Drže li se današnji novinari toga, bilo da je riječ o mediju kao što je televizija, novine ili portali? A evo upravo to je bio i dio ovog možda i prvog već odgovora. Drže li se ili ne drže, sve ovisi o tim nekim prilikama, o krajevima svijeta gdje jeste, jel, evo imamo sad ovu priliku iz Rusije, gdje kažu da neki gledatelji uopće ne dobivaju one realne vijesti koje zapravo jesu. Evo, to je jedan od možda tih ključnih primjera zašto je to tako. Trebali bi težiti tome da se govori ta istina, ali nije to baš uvijek tako. Imamo puno tih primjera, svakodnevnih primjera. Imamo mi ovdje i u nekim medijima nacionalnima, mislim, nećemo nikom govoriti, nećemo nikoga prozivati, ali eto, ima puno toga kad nije baš onako kako bi trebalo biti objektivno i realno. Međutim, na sreću, ajmo tako reći, puno je danas tih medija, svaki čovjek je medij, svako ima svoj mobitel, svako snima, tako da nerijetko ona prava istina opet dopliva negdje do javnosti, izađe negdje u eter i danas više nema skrivanja, uvijek se na kraju sazna ona prava istina, osim ovim aferama nekima koje su na razini države. Kako vi pristupate oblikovanju TV priloga, je li prioritet broj pregleda ili priča koja prati spomenute nužne odrednice? A prvo bi trebao biti prioritet jedna priča koja prati, znači sve to, koja prati te odrednice, kad imate jednu temu, kad imate jedan prilog, morate znati šta ste htjeli u njemu predstaviti, što ste htjeli zastupiti. Naravno, ima i tu neki zakoni te novinarske struke kojih se uvijek treba držati, ali za dobrim konjem prašnja se diže, tako da ako ti napraviš kvalitetan prilog, ne može tu izostati sigurno broj pregleda, on će uvijek biti pregledan. Danas kolege često griješe, jer prvo brinu o tom broju pregleda, međutim, treba se držati neke kvalitete i onda i broj pregleda neće izostati, od čega svi naravno i živimo danas. Broj pregleda je bitan, naravno, što privlači još između ostalog broj tih klikova i pregleda i iznenađuje li vas ponekad interes građana? A čujte, znamo svi što to privlači, taj broj klikova, niste i vi često uđete možda u neki članak, iako ste u struci, uđete u neki članak zbog naslova. Kad uđete unutra, sasvim druga priča. To je to neko, ajmo tako reći, varanje, jel, koje privlači te klikove. Kad ti jednom klikneš, ispade da je kao ta priča pregledana i od toga žive mnogi portali, mnogi mediji, od tog senzacionalizma koji je danas zastupljen, nažalost ili na sreću. Međutim, kažem, uvijek se otkrije ona prava istina. Trebalo je opet uvijek biti realan, trebalo bi u tom nekom naslovu možda malo smanjiti taj senzacionalizam, prije svega mediji, pogotovo u ovim situacijama koje se danas događaju, pa i sa ovim ratom nemilim u Ukrajini, trebali biti oni realni, trebali biti objektivni, ne bi trebali raditi neke senzacionalističke naslove, iako kažem svi od toga živimo, treba privući tog gledatelja, čitatelja, slušatelja, pa se pristupa tome, međutim, ipak se ono na duže staze cijeni ona kvalitetna, realna i objektivno izvještavanje. Hvala vam lijepo na razgovoru. Evo, hvala lijepo, bilo mi izuzetno ugodno. Slijedi rubrika Sine Klaustra. Gospođa Biserka, tajnica ste udruge tjelesnih invalida grada Kaštela. Kako udruga djeluje ove posljednje dvije godine s obzirom na ovu korona krizu u kojoj se nalazimo? Pa, financiranje udruge u ove posljednje dvije godine teče kontinuirano i nismo imali većih problema po pitanju financijskih sredstava. Znači, velika većina projekata i programa se provodi. Jedino što nam je problem sa poludnevnim boravkom, tu smo morali povećati broj grupa mladih, a smanjiti broj osoba u grupama.
Također imamo i trogodišnji program u suradnji sa srednjom školom Braća Radić, pa je s obzirom na izolaciju profesora ili zbog lockdowna i nastave online, naši korisnici nisu odlazili u staklenik u srednju školu Braća Radić. Tu su nam mladi bili malo zakinuti. A sve ostale aktivnosti provodimo bez problema. Koliko vam je to teško bilo sve organizirati, koliko je to zapravo utjecalo na same članove? Evo, imali smo, sami ste rekli, dosta izolacija i samoizolacija je bilo. Koliko je to sve utjecalo na njih? Pa njima to, znači, članovima koji koriste poludnevni boravak i koji su korisnici usluge i odnosno aktivnosti trogodišnjeg programa, jako teško pada kad se ne mogu družiti zajedno sa svojim prijateljima, kad ne mogu redovno dolaziti u udrugu, jer smo i mi u jednom periodu bili zatvoreni, ali kolegice koje rade s njima, radne terapeutice, one su ih posjećivale su ih u njihovim kućama, donosile su im materijale da mogu se zabaviti, raditi nešto u kući i normalno najnormalnije su komunicirale s njima, dogovarale i tako. Naši članovi koji koriste bazen, i to im je teško palo, jer u jednom periodu nisu uopće mogli otići na bazen. Ovi koji odlaze u staklenik isto vole taj moving, a toga nemaju. Dok mlade osobe koje nemaju poteškoća, oni su se u vrijeme lockdowna nalazili na zidiću i ipak su se družili, a naši to nisu mogli. Evo, sami ste sada spomenuli koliko je druženje bitno, naravno svima je druženje bitno, pa me povlači zapravo sljedeće pitanje, integracija osoba s invaliditetom u društvo. Kakvi smo po tom pitanju, evo, možemo i na razini države zapravo? Pa mislim da se u posljednjih 10-15 godina jako puno toga napravilo u odnosu na neka prijašnja vremena. Znači, jako puno osoba sa invaliditetom ima osobne asistente. Doduše, ovisimo o projektima, programima, pa je pomalo i to financiranje neizvjesno. U stvari, nemate kontinuitet, međutim se nadamo da će zakon biti izglasan i da će to ići u zakonsku proceduru, da će pravo na osobnog asistenta biti regulirano zakonom. Mi osobno, mislim, masu udruga koje se bave osobama sa invaliditetom nastoje oformiti poludnevni boravak, dnevni boravak, centri za djecu s teškoćama također imaju svoje radionice gdje dio učenika koji su završili srednju školu mogu pohađati radionice. Općenito se jako puno radi, a pogotovo sad kad imamo i mogućnost povlačanja europskih novaca. Evo, sada ste spomenuli da se puno radi. Radi se i u Kaštelima po pitanju zapravo osoba s invaliditetom, po pitanju pristupačnosti. Jeste li vi zadovoljni, imamo li dovoljno rampi i svog ostalog sadržaja zapravo? Pa, unatrag 10 godina grad Kaštela je postavio rampe na sve objekte koji su od državnog značaja, znači Zavod za mirovinsko, Zavod za zdravstveno, državne ljekarne i tako. Iako Zakon o graditeljstvu iz 2002. godine kaže da niti jedna zgrada ne može biti puštena ako nema rampu. Tako da je to i zakonska obveza. Napokon smo dobili i plažu za invalide kao grad, iako mogu pohvaliti da je gradsku upravu koja je i na više plaža napravila rampe za ulaz u more, doduše koje koriste i stariji članovi naše zajednice, a prava plaža za osobe sa invaliditetom je u Kaštelukšiću i
Mislim da je to sasvim dovoljno, jer osoba sa invaliditetom kad ide na plažu mora sjesti u auto. Znači, nije bitno da li će doći u Kaštel Lukšić ili Kaštel Štafilić ili u Kaštel Sučurac. A mislim da kao grad, da je u gradu i dovoljna samo jedna plaža, jer ni veći gradovi nemaju više plaža za invalide. Gospođo Biserka, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Osvrt. Gledajte nas idućeg tjedna. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.